Evo, ja sve strašno pozdravljam. Pa prvo želimo osuditi uvlačenje nakon vojske i sigurnosno obavještene agencije SOA-e u dnevno politička prepucavanja. Andrej Plenković, kao i određene kolege iz SDP-a, se očigledno igraju politike, a ovo više nije igra. Dvije najbitnije karike u sigurnosti i obrane države, to su vojska i SOA, se ne mogu uvlačiti u dnevno politička prepucavanja kao što smo imali u zadnjih nekoliko dana slučaj. Svima je jasno i djeci u vrtiću da se predsjednik države Milanović ne financira iz ruskih izvora i da je ministar Grlić Radman bubnio glupost i ne bi mu bilo prvi put da je to napravio pa ostao živ. I nije bilo potrebno uopće zatražiti mišljenje SOA-e o tome. Kao što svima treba biti jasno da nema potrebe zatražiti mišljenje od SOA-e ni ti Andrej Plenković i HDZ, jesu li oni veleizdajnička stranka i slično. Tko iole normalan neće reći da su veleizdajnička stranka. Ali da su poslušnici Brisela, to su činjenice koje su neumoljive. Oni su osobe koje jednostavno svoj stav nemaju. Oni slušaju direktno Brisel ili odluke u Washingtonu. Najbolji primjer vam je taj da je Krim 2014. godine anektiran od Rusije. U tom trenutku Hrvatska ima normalne diplomatske odnose sa Rusijom. Odlazimo na svjetsko prvenstvo u Rusku federaciju, naša bivša predsjednica iz redova HDZ-a se grli i ljubi sa Putinom, ministar vanjskih poslova Grlić Radman još dva dana prije zadnje ruske agresije na istok Ukrajine na ruskom jeziku čita poeziju ministru vanjskih poslova Ruske federacije Lavrovu. Ništa tada nije bilo bitno što je Krim bio anektiran već od strane Rusije. Međutim, kada je krenula dodatna agresija, odjednom se hrvatska politika mijenja, odnosno mijenja se politika Brisela. I to samo znači da mi svoj stav kao država nemamo. I to je razlika između nas i njih vezano upravo za ovu točku današnju. Mi smo svoj stav imali i prije dvije godine kada smo bili protiv obuke ukrajinskih vojnika na području Hrvatske, tako i sada gdje nećemo podržati slanje hrvatskih časnika u Wiesbaden na obuku ukrajinskih vojnika, odnosno države i vojnika koji nisu članice NATO saveza. I to je jako vrlo bitno naglasiti. Stav vlada jednostavno nema, ona se vodi stavovima trenutno Washingtona i Brisela, a se postavljam pitanje, a postavite i vi pitanje kolegama iz HDZ-a, što će biti za dva tjedna kada Trump dobije izbore i kada se politika NATO saveza prema Ukrajini bude potpuno si promijenila? Koji će stav tada biti Andreja Plenkovića, koji će stav tada biti vladajuće većine? Tada će ponovno, po ne znam koji put, mijenjati svoj stav, jer oni svog stava jednostavno nemaju. A i sam, jedan od glavnih kreatora NATO saveza i utjecaja, sam Macron je prije nekoliko mjeseci rekao da ne isključuje danas sutra i francusku vojsku na tlu Ukrajine, a i gospodin Hrebak iz vladajuće koalicije je prije nekoliko dana također rekao da ne isključuje takvu mogućnost što se tiče NATO vojnika na tlu Ukrajine. Ovo je samo početak, a tko zna kakav može biti završetak. Naš interes kao saborskih zastupnika mora biti štititi interes i sigurnost Hrvatske države na prvom mjestu, jer smo prisegnuli na Hrvatski ustav. I nikome se mi nećemo zamjeriti, niti će naš utjecaj u tom NATO savezu opasti, niti u Europskoj uniji. Je li opao utjecaj Mađarske koja je u startu rekla da neće ovo podržati? Nije opao, niti će opasti ni nama. Čak mislim da će nas, i uvjeren sam, više cijeniti ako imamo svoj stav, a ne kao nojevi stalno guramo glavu u pijesak i slušamo naređenja koja dolaze izvana. Hvala vam lijepo.